Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik. Osijek domaćin prvom hrvatskom sajmu dronova. Izlagači iz cijele zemlje pokazali što nudi industrija s godišnjom stopom rasta od do 30%. Na stotine kultivara ukrasnog drveća, grmlja i cvijeća ponuđeno na drugom osječkom festivalu cvijeća. Međunarodni dan sestrinstva prilika za razgovor o problemima struke, ali i prezentaciju njezina povijesnog razvoja. U Osijeku se danas i sutra održava prvi sajam dronova u Hrvatskoj. Festival bespilotnih letjelica privukao je veliku pozornost domaće i strane javnosti, ljubitelja suvremenih tehnologija te onih koji svoje poslovanje već razvijaju na bazi ili s pomoću mogućnosti koje pružaju dronovi. Naime, industrija dronova godišnje u svijetu raste po stopi od 30%, a Hrvatska nastoji uhvatiti korak. Te su na Osječkom sajmu prikazani i prototipovi domaćih dronova s kojima će Hrvatska tek izaći na svjetska tržišta. Velika gužva na Osječkom sajamskom prostoru. Prvi hrvatski sajam dronova privukao je u Osijek posjetitelje s raznih strana, a i izlagači su u velikom broju sa zagrebačkih adresa. Samim tim sajam je okupio renomirana imena i pokazao domete ove industrije od aktualnih do vanserijskih skupih prototipova. Mi imamo tu dronove i izlagači imaju drona u vrijednosti 50.000 eura, tako da nije ovo samo, ovo je nešto što se ne može vidjeti u komercijalnoj prodaji kada dođete onako čisto sa strane pogleda. Znači, ovo je top topova. Najskuplji dron sa sajma, predviđen za snimanje naftovoda i plinovoda, još nije poletio, iako još u izradi već ima zajamčeno tržište. Ovo je prototip u završnoj fazi i sada idu još neka testiranja. Do kraja godine mi bi trebali izaći sa kompletnim proizvodom gdje već imamo upite izvana i iz ove regije, znači i za usluge i za kupnju takvog uređaja. U poslovanju se dronovi najviše koriste u području fotografiranja iz zraka, upravljanja nekretninama, komunalnim uslugama, u građevinarstvu i poljoprivredi, a u ovom potonjem Slavonija će dakako imati svoje interese. Baš zbog toga što smo u Slavoniji smo stavili naglasak na tu preciznu poljoprivredu, jer dron kada pregledava neko polje sa termalnom ili spektralnom kamerom, on može točno vidjeti stres biljaka i oni potom mogu vidjeti da li treba negdje staviti više gnojiva, negdje više vode, jer to je i velike uštede onda tako. Na prigodnoj sajamskoj pisti demonstrirani su u letu brojni dronovi, poput ovoga još uvijek rijetkog modela koji s termalnim kamerama igra važnu ulogu u žurnim i službama spašavanja. Koliko ovakvih primjeraka služi u hrvatske svrhe? Pa trenutno je nekakva cifra oko, s obzirom da smo ga zapravo tek nedavno dobili, da dron nije tako star, nedavno je izašao, a u Hrvatskoj ima negdje oko 18 do 20 komada. Tržište dronova raste 30% godišnje, te ta industrija već sada vrijedi na milijarde eura. Predviđa se kako će poslovna primjena dronova biti jedan od glavnih pokretača rasta, zašto Osijek ovim sajmom pokazuje svoju spremnost. Cijelo vrijeme tražimo od uprave Osječkog sajma da razvija nove sajamske priredbe, da ide u korak s novim tehnologijama. Ovo je jedna takva priča koja će sigurno donijeti velike benefite za grad u smislu smještaja, gostiju, u smislu potrošnje, a danas sutra sigurno se će prerasti u veliku manifestaciju po kojoj ćemo mi prepoznati i u Hrvatskoj šire. Na Osječkom sajmu sudjelovali su i predstavnici Agencije za zrakoplovstvo, te su zainteresirani mogli dobiti informacije o aktualnim propisima koji bi trebali po novome olakšati dolazak do dozvola za upravljanje dronom. Ovaj novi pravilnik što je sad tu došao zapravo olakšava dobivanje dozvole za snimanje i to je ono što je svima ovdje najbitnije i što nam je svima drago da je do toga došlo, jer malo bilo ipak komplicirano za dobiti dozvolu za snimanje u gradovima ili tako nešto. Pokretanje sajma dronova ideja je osječkih kreativaca potaknutih upravom Osječkog sajma, a sa cijelog događaja bit će uskoro objavljen i prigodni spot za informativne svrhe, snimljen naravno na vrhunskoj razini. A atraktivni snimci nastaju ovih dana na još jednoj osječkoj manifestaciji. Na stotine kultivara ukrasnog drveća, grmlja i cvijeća ponuđeno je na drugom osječkom festivalu cvijeća. Zbog velikog prošlogodišnjeg interesa kojeg je ovaj sajam pobudio, Osječka gradska uprava odlučila je da ove godine festival cvijeća traje 2 dana. Podno Osječke tvrđe na promenadi danas su svojom ljepotom mamili bugenvilije, klematisi, tamarisi, jasmini, sve popularnije judino drvo, razni kultivari drugog drveća i uvijek popularni šimširi i razni grmovi. Drugi Osječki festival cvijeća jednostavno je svakome donio radost kupnje ili barem pogleda na omiljenu biljku. Imamo veliki izbor sobnog bilja, trajnica, veliki izbor vanjskog grmlja, drveća. Znači imamo čak i sadno materijala voćaka, imali smo sadnica, jagode. Najatraktivniji nam je ovaj mali mini ananas, te naravno naše stablašice.
najviše pogleda je privukao japanski javor i ove druge naše stablašice koje ovdje možemo vidjeti, patuljasti javori, ovu crnogorisu, znači čempresi, fotinija, evonimus koji se ovako karakteristično reže u kugle. Lanjski festival cvijeća bio je iznimno posjećen, pa su organizatori odlučili ovogodišnji pretvoriti u dvodnevni. Svi koji danas eventualno nisu bili, sutra to nek nikako ne propuste. Malo prkosa, malo verbene, prekrasnog cvijeća i vrlo povoljnih cijena. To treba stvarno iskoristiti. Evo, svi koji će gledati danas nek dođu i sutra je sajam. Recimo, pojavljuju se neke malo starije vrste koje su nekada bile, što mi se sviđa. Ja kažem nešto naše, zašto težimo samo naprijed? Imamo mi jako lijepih, tradicionalnih, tipa božura ili tako dalje, što jako često teško nađete bilo gdje dalje, čak i po rasadnicima nema, tako te neke starije vrste tradicionalnije. Sajam cvijeća promovira prirodu, ali i potiče osjećane na kreativnost u uređenju okućnica, jer samo sređen grad je zanimljiv turistima, a Osijek tomu ima još i svoju filozofiju. Osijek je grad parkova, Osijek je po tome i poznat i prepoznat, ali evo mi idemo u tom smjeru da u biti Osijek bude grad u parku. Kako kažu u nogometnim terminima, ekipa koja pobjeđuje se ne mijenja, tako isto i događaji koji nađu svoj dobar i pozitivan odjek samo rastu. Evo, i ovaj događaj isto tako što se tiče izlagača narastao, proširili smo ga na 2 dana. U polovici, znači večeras, očekujemo i mali spektakularni vodeni vatromet koji je prošle godine isto tako jako dobro primljen. Sve to radimo ne bili još bolje i mirisnije disali u našem gradu. Organizatori iz Osječke gradske uprave poručuju kako će se i iduće godine festival cvijeća u još većem obimu organizirati. Terminski još nije fiksiran vikend budući da raste broj sajmova i proljetnih sadržaja koji u Osijeku u ovo doba godine dovode sve više gostiju sa svih strana. A medicinske sestre i tehničari na današnji dan obilježavaju Dan sestrinstva. Središnja osječka proslava održana je na Poljoprivrednom fakultetu gdje su izneseni izazovi s kojima se struka susreću u današnje vrijeme, dok je edukativni dio ponudio uvid u razvoj sestrinskih uniformi kroz povijest. Florence Nightingale polovicom 19. stoljeća organizirala je u Krimskom ratu prvu ekipu za njegu ranjenika i bolesnika. Danas se taj čin smatra začetkom sestrinstva. Kolegica predstavlja uniformu iz 19. stoljeća koja se nosila u to vrijeme. Kolegica nam predstavlja uniformu iz 20. stoljeća, a kolegice i kolega nam je prikazuje uniforme koje se danas nose u kliničko-bolničko centru Osijek. A pritom boja uniforme nije dokaz modne osviještenosti sestara i tehničara, već govori sve o njihovom položaju u hijerarhiji i radnom mjestu. Kolega u crvenoj uniformi je tehničar na objedinjenom hitnom bolničkom prijemu. Kolegica nosi uniformu srednje medicinske sestre. Kolegica u narandžastom nosi uniformu na jedinicama intenzivnog liječenja. U tamno plavoj je kolegica prvostupnica sestrinstva. I ova lijepa kolegica nam je ovdje sa ovakvim ovim dječjim znakovima na dječjoj kirurgiji na rodilištu. Medicinske sestre i tehničari 12. svibnja slave svoj dan, a središnja osječka proslava organizirana je na Poljoprivrednom fakultetu, gdje smo se pobliže upoznali s ovim plemenitim zanimanjem. Zdravstveni profesionalci, kako u bolničkoj zdravstvenoj zaštiti, tako i izvan bolničkoj zdravstvenoj zaštiti. Naš poziv je jako požrtvovan, puno odricanja, volje, znanja, edukacije i cjeloživotnog učenja. Unatoč tomu, poziv medicinskih sestara i tehničara, društvo kao da još uvijek ne cijeni dovoljno, jer kako drugačije objasniti sljedeću činjenicu. Najveći problem što je danas u sestrinstvu, što nam se ne prizna, znači školovanje. Znači, prizna se najveći stupanj studij sestrinstva, diplomirana medicinska sestra i magistra nisu još priznati u ustanovama. Pa ne treba previše čuditi podatak da Hrvatskoj danas nedostaje između 8 i 12 tisuća medicinskih sestara i tehničara.
Srećom, situacija u Osijeku nešto je bolja nego primjerice u Zagrebu ili Rijeci. Imamo podatak da od prošle godine, od 1.1.2017. do danas, van nam je otišlo oko 11 sestara i medicinskih tehničara, znači van Hrvatske, izvan KBC-a Osijek. Dosta nam odlazi medicinskih sestara i medicinskih tehničara u druge ustanove, ali isto tako nam dolaze iz drugih ustanova, iz drugih općih bolnica i KBC-ova, zavisi o mjestu preseljenja. Tako nam je unazad godinu dana došlo 14 medicinskih sestara i medicinskih tehničara. A kolika je njihova važnost za funkcioniranje jedne medicinske ustanove, najbolje znaju oni koji su na čelu. Ja bih rekao da je važnost vrlo velika. Znači, medicinske sestre i medicinski tehničari čine najveći dio zaposlenih u Domu zdravlja Osijek. Dakako, njihova uloga, njihovo znanje, njihove kompetencije su zaista veliki ulog u naše zdravlje, naše liječenje i našu medicinsku skrb. I zato sretan im je njihov dan, uz želju da se riješe problemi koji ih tište. Svojim odnosom prema ljudima u potrebi to svakako zaslužuju. A vukovarsko izletište Adica bilo je ovoga dana tijekom prijepodnevnih sati odredište mnogih rekreativaca i profesionalnih sportaša, pa i onih kojima fizička aktivnost nije životni stil, jer cilj je bio i više nego plemenit, trčati za pomoć udruzi Vukovarski leptirići, koja okuplja roditelje i njihovu djecu s poteškoćama u razvoju. Lions Club Vukovar po treći put organizirao Vukovarski kros Hrvatskoj na ponos pod sloganom Trčim i pomažem. Predivno subotnje prijepodne u Vukovarsku Adicu privuklo je na stotine Vukovaraca. Većina njih odjenula je bijelo-plavu majicu i na taj način podržala ili se uključila u treći Vukovarski kros, humanitarnu sportsku manifestaciju u organizaciji Lions kluba Vukovar. Treću godinu zaredom Lions klub organizira sportsko-humanitarno natjecanje pod sloganom Trčim i pomažem. Znači, cjelokupni prihod od ove manifestacije donacijom za majicu namijenjen je udruzi Vukovarski leptiriće za kontinuiranu rehabilitaciju njihovih korisnika. U današnjem danu natječu se osobe svih dobnih skupina i svih psihofizičkih sposobnosti. Znači, natječu se i vrtići, i osnovne škole, i srednje škole, i studenti, i rekreativci, i aktivni sportaši, kao i djeca s posebnim potrebama. Lijepo je kad se i udruge ili nekakve organizacije unutar grada Vukovara preuzmu zapravo organizaciju ovakve jedne hvale vrijedne manifestacije, onda smo naravno još duplo veća podrška. Ovaj humanitarni karakter je naravno dodana vrijednost ovoj manifestaciji. Mislim da je lijepo da se evo ljudi žele družiti, da se žele baviti sportom. Smatram da je stvarno hvale vrijedna, osim toga što je onako i donacijski, jel, u smislu za naše leptiriće, a i djeca su sportski aktivna, što zapravo je sve manje i manje prisutno, odnosno djeca se sve manje i manje kreću, pa je ovo izvrstan način da ih se ponovo pozove i u prirodu i na sportske aktivnosti. Lijepa akcija. Je, prekrasno. Stvarno događanje, baš lijepo, evo lijepo vrijeme, tako da prekrasno. Evo, čut ćemo gospodina Ivana. Koji ćeš sin biti? Šta? Koji ćeš biti, šta misliš? Pa prvi. Drugi ili treći? Drugi ili treći, a ko je bolji od tebe? On. On, ha? Kaže da si bolji od njega, to je istina. Evo ga, stiže, ajmo. Vukovarski leptirići udruga je koja okuplja roditelje i njihovu djecu s poteškoćama u razvoju. Danas broje 140 malih štićenika i svaka podrška njihovom radu i više je nego dobrodošla. Ljudi nam pomažu volontiranjem, zatim nekakvim donacijama. Trenutno imamo zaposlenih 10 osoba koji su zaposleni preko Ministarstva socijalne politike mladih. Međutim, uvijek nedostaje novca za održavanje prostora, za nekakvim u opremu, tako da evo, uvijek se može uključiti u rada i naravno u druženje sa djecom. Osnovni cilj postojanja i djelovanja svakog Lions kluba pomaganje je onima u potrebi, pa ovo nije ni prvo, a još manje zadnje druženje humanitarnog karaktera u gradu na Dunavu. Ove godine smo već imali dvije donacije vukovarskih leptirićima, a i već najavljujemo sljedeću manifestaciju 2.6. gdje imamo i također jednu humanitarnu akciju na Dunavu, gdje će prihod biti namijenjen osobama u potrebi. Ovog prije podneva u Adici doista nije bilo važno tko je ciljem prošao prvi, a tko posljednji, jer ovaj su put baš svi bili pobjednici. Ajmo, krenimo, aplauz, aplauz za leptiriće! Znači, djeca s posebnim potrebama, polako, sigurno, bravo za njih, ovo je nešto...
A kako je hodanje zdravo, prezentirano je danas u Osijeku povodom promocije nacionalnog programa Živjeti zdravo. Ideji se priključilo više stotina Osjećana koji su skoro 2 kilometra prehodali, promovirajući ovu ideju, ali prvenstveno čineći sebi dobro. Od 2003. godine u Europskoj uniji 10. svibanj je proglašen danom kretanja s nazivom Kretanjem do zdravlja. I u Hrvatskoj je pokrenut nacionalni program Živjeti zdravo koji je usmjeren na poboljšanje zdravlja cijele populacije. U sklopu tog projekta u Osijeku su organizirali akciju Hodanjem do zdravlja u kojoj su se uključili građani svih dobnih skupina. Zadovoljan sam i doista presretan da je grad Osijek se odazvao i da nas ima u ovolikom broju, da ćemo pokazati da i mi možemo dati doprinos, ali je veliko bitno je to naglasiti da ovim danom, 12. svibnjem, kreće u Osijeku projekt Živjeti zdravo. Ove aktivnosti koje danas radimo, to su hodanjem do zdravlja i volonteri u parku, dakle da djecu primaknemo više prirodi, igralištima, otvorenom zraku i kreativnim, dakle, radnjama, da se ujedno fizički kreću. Cilj ove akcije je naučiti kreativno i zdravo živjeti, a domaćin zadužen za tu aktivnost je Zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije. Obuhvatili smo sve dobne skupine, od najmlađih do najstarijih, od zdravih do kronično bolesnih, pa i onih koji su osjetljivi i ranjivi. S nama je danas ponosno mogu reći udruga za Downov sindrom Osječko-baranjske županije i grad Osijek. Njihovi partneri, udruga Dari, da nekog ne preskočim opet, vidite, dakle sve skupine stanovništva i one kojima zdravlje treba biti edukacijom i ovim načinom demonstracije i ovim načinom najučinkovitijim hodanjem, dakle koje blagotvorno djeluje doista na cijeli organizam. U demonstraciju hodanja uključili su se i čelnici županijske i gradske uprave. Ono što je važno reći da zapravo, kao što je glavna poruka evo i Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i naravno Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije, da je upravo hodanje, ja bih rekao, onako najjednostavniji, odnosno najprihvatljiviji oblik zdravog življenja. Ono što ja osobno isto očekujem zbog svakodnevnog tempa života je to da dobijemo neke kvalitetne savjete koliko nam je bitna tjelesna aktivnost na svakodnevnoj razini, koji su učinci hodanja na naše psihičko i fizičko zdravlje. Osječko-baranjska županija u ovoj projektnoj fazi odradit će 12 organiziranih demonstracija hodanja do zdravlja, pa tko nije do sada, neka se u buduće uključi u najpoželjniji oblik tjelesne aktivnosti. Samo u protekloj i ovoj godini grad Osijek za realizaciju projekata u mjesnom odboru Cvjetno izdvojio je 25 milijuna kuna, a većina tih sredstava iskorištena je za dogradnju područne škole Briješće. No tu su i decentralizirana proračunska sredstva uz pomoć kojih je Vijeće mjesnog odbora realiziralo nekoliko komunalno-infrastrukturnih projekata. Povodom dana mjesnog odbora Cvjetno održana je svečana sjednica, lijepa prilika za rezime učinjenog. Mještani Cvjetnog ove godine povodom dana svog mjesnog odbora i svetkovina zaštitnika Leopolda Bogdana Mandića doista imaju razloga za slavlje, jer grad Osijek posegnuo je u gradsku blagajnu kao nikada prije, nakon što su dovršetkom kanalizacijske mreže stvoreni preduvjeti za daljnji razvoj. Napravljeno je nekoliko ulica, asfaltirano, napravljena rasvjeta u prošloj godini i u ovoj završena ulici Kestena. Biciklistička staza prošla je kompletno ulicom Svetog Leopolda Bogdana Mandića, a ono što je trenutno najveći i najvažniji projekt je dogradnja osnovne škole Briješće. U završetku je prva faza dogradnje, otprilike vrijednost 4 milijuna kuna i trenutno je u postupku postupak javne nabave za nastavak radova za završetak škole, koji predviđa izgradnju sportske dvorane sa svim pripadajućim sadržajima. Ulaganja ukupne vrijednosti čak 25 milijuna kuna, i to samo u prošloj i ovoj godini. Dovršetak škole za mještane Cvjetnog vjerojatno je najvažniji projekt novije povijesti. Mi se nadamo i evo imat ćemo priliku danas razgovarati sa predstavnicima grada da će osnovna škola, o kojoj je dogradonačelnik razgovarao s vama, da će osnovna škola iduće godine biti dovršena, pa da djeca u Cvjetnom i Briješću neće morati 4 godine ići u područnu školu, a zatim druge 4 godine u drugu općinu Čepin. A uz pomoć grada i države, tomu bi mogao doći kraj već od iduće školske godine. Djeca su najveća, ali ne i jedina briga žitelja Cvjetnog, pa Vijeće vodi računa da decentralizirana sredstva iz gradskog proračuna utroši što pametnije. Mi ćemo ih utrošiti kao i svake godine u nogostupe, dakle prije svega u Dugoj ulici gdje su nogostupi devastirani nakon prolaska mehanizacije vezano uz izradu kanalizacijske mreže.
Utrošit ćemo ih na dječja igrališta, nabavu novih igrala, rasvjetu tamo gdje nema rasvjetnih tijela. A povećanje decentraliziranih sredstava s 260 na 326 tisuća kuna omogućilo je izradu projektne dokumentacije za asfaltiranje Zelene i Grobljanske ulice. No iz tih 260 tisuća znalo se napraviti dosta toga. U prošloj godini od programa prioriteta valja istaknuti nogostup u Dugoj ulici. Dakle, veći dio iznosa je otišao na nogostupe, zatim u gibalište u naselju Briješće. Pa i svečana sjednica vijeća mjesnog odbora Cvjetno prošla u dobrom raspoloženju, uz čestitke iz Osječke gradske uprave. Svim stanovnicima Cvjetnoga čestitam dan mjesnog odbora i ujedno crkveni god župe Svetog Leopolda Bogdana Mandića. I još o vremenu. Moguće je osvježenje na vidiku za sutra, prognostičari najavljuju. U noći i ujutro pretežno vedro vrijeme, ponegdje u kopnenim predjelima s maglom, ali potom oblačnije. A uz jači razvoj oblaka može biti kiše ili pljuskova s grmljavinom, osobito u unutrašnjosti. Vjetar slab. Najniža jutarnja temperatura zraka u Slavoniji oko 14. Dnevni maksimalac kretat će se do 26 stupnjeva Celzijevih. U našem dnevniku toliko, ali vas pozivamo da i u nastavku budete uz program Osječke. Srdačan pozdrav!